išli smo kod Koka, nabrali smo samo dva jaja jer sam malo prije bila prije jedno sat vremena, odnijela sam sedmera. Valjda bude još koji domraka kuki, inače sad slabo nosi kako je zahladnilo. Kod nas je ovim kiše, vrijeme katastrofa. Kao što vidite, evo bukla sam kapu, zima, hladno. Javili su večeras snijeg. Prije je bio snijeg, ova doba baš dosta velak i dubok. Ove godine ga nema. Ne znam šta je s njim. Vjerovatno ljudi se mijenjaju, pa i vrijeme tako. Klime, sve se promijenilo. Valjda će večeras biti bar malo djeca mogu sankat, jer prije stvarno za novu godinu mi smo znali u 2-3 najveći se sankat sa svojom djecom od dan. A sad nema, znači ovo je vrijeme nikakvo i puno bolesti i sve. Pa valjda bude večeras ako buda nešto napada, da poledi koji put djeca da se provuzaju dok još nije proljeće. A iskreno jedva čekam i proljeća samo zbog veša. Što danas napravimo dvije, tri mašine najmanje. Od djeci naši puno nas je, pa teško je ga sušiti. Iz jednog razloga volim snijeg, iz drugog ne volim. Ne volim ga zbog veša što moram sušiti, pa onda malo u kući nešto vani na balkonu. A snijeg volim samo zbog djeci. Što se i ja s njima, zbog malog Alija, najmanjeg koji ima 4 godine. Ne smije sam na sanke, moram uvijek biti ili ja ili Elme tu i s njim. Jer drugčije neće dijete samo ne smiju. Asmir i Adin već su drugčiji. Oni sami odeši. Adin se ne boji ničega definitivno. On je izmiju golim rukama će ufat da i vidi. To je za njega ništa. Ja dok sam bila manja i dok sam išla u školu, komu je Asmir sad, hajmo reći, 9 godina, 10. Tad je bilo baš dosta snijega. Mi smo na velikom odmoru znali bukvalno izaći ispred škole gdje je igralište veliko i onda tu i pravimo grude jedne druge gađamo, pravimo smješka na tom velikom odmoru gdje smo. Nekad nas prije uvedu jer je hladno, bukvalno bila katastrofa, a nekad bi nas pust malo duže da se igramo na snijegu. A sad evo, djeca su na raspustu. Ja sam, mola Boga, sam da dođe Asmir na raspust da ne bude snijega, jer je u nas u Link klisko, bukvalno svugdje. Kad je snijeg ili ne možeš naći ni to obuću, ni bilo šta drugo, što se neće klizat. Jer na ledu nema ni obuće, ni guma, ti koji mogu zaustaviti. Ništa znači. Eto. Jel čisti? Čisti, čisti. Bilo su neku noć baš, pred novu godinu je bilo malo nešto skroz, glavno pokrio je cestu. Put, sve, ljudi su odmah došli da očisti. Prije nije bilo tako, u zadnje vrijeme dolazi Alba. Ali prije i naspaju sad isto, ali prije imali smo mi tu u seli jednog čovjeka koji velikim traktorom očisti nam snijeg. Zbog što ima mnogo starih ljudi koji ne mogu većinom da hodaju, ne dobog nešto, da bude bolnost ili nečega, da mogu saći ljudi normalno. A tako imamo i bolesni u selu i svašta nešto. Iz bolnice mora čistiti, jer ne do Bog bolnice ili nešto, i djeca isto, zbog djeci najviše, da se može do bolnice otići kako treba i sve to. Jer u nas ovdje prije nisu toliko čistili, bil taj jedan čovjek koji nam je čistio bukvalno i onda po selu sabirimo pijet koliko ko može, koliko ko hoće naravno i dadnemo njemu da bi nam očistio. A sada dolazi ljudi, drugi zemci koji nam očistio.